stvarno izgleda vrlo jednostavno zorganizirati, ali vjerujte, stvarno nije. Upravo je čovjek bio u fokusu tijekom dva dana ovogodišnje Real Dog Conference u Svetoj Nedelji kod jezera Rakitje. Krenuli smo sa psihologicama, odnosno sa temama koje se bave nama ljudima. Jer kao što smo rekli, već dok u principu ne riješimo nas ljude, nećemo riješiti niti problem pasa. Na konferenciji je sudjelovao velik broj predavača iz stranih zemalja, kao i iz Hrvatske. Trenutno je aktualno predavanje o tome koji se sve hormoni luče u ljudskom tijelu i izazivaju neke osjećaje sreće samim činjenicom da ste pomazali kućnog ljubimca ili ga odveli u šetnju, tako da je to jedna u ovom dinamičnom vremenu dobra antistres terapija koju nam pružaju naši najbolji prijatelji životinski. Imat ćemo super predavanje ekipe iz Hrvatske gorske službe spašavanja. Obično mi svi vidimo kako ti psi rade, kako pomognu i zapravo vidimo onaj završni proizvod, ako to tako mogu nazvati, iako ružno zvuči, a zapravo ne znamo koliko je to stvarno truda, vremena, energije uloženo uopće da bi ti psi mogli raditi i doći do tog stadija da se recimo mogu tražiti ljude. Sami znamo kad su bili kod nas potresi koliko su upravo sami psi pomogli i sama Hrvatska gorska služba spašavanja. Te ne samo što nam je čast da su izdvojili vrijeme da dođu kod nas predavati, nego mislim da bi svi trebali podržati maksimalno, jer eto, to je jedna zajednica ili udruga bez koje se u Hrvatskoj ne može, što su i pokazali nebrojan broj puta, tako da hvala im do neba, evo, za sve što rade i upravo za dolazak na konferenciju. Real Dog Conference priredila je udruga za dobrobit i zaštitu životinja Indigo pod geslom "Svaki pas ima svoju svrhu". Konferenciju će završiti naša predsjednica, gospođa Jasenka Pavić, sa jednim vrlo zanimljivim predavanjem, odnosno zanimljivim naslovom predavanja. Vlasnik iz raja, pas iz pakla. Je li to stvarno tako i jesu li uvijek psi krivi, a mi ti koji onako ne trebamo učiniti ništa i očekivati od psa da nas sluša, eto, zato jer je on pas, a mi smo čovjek. To ćemo moći više saznati, iako pretpostavljam da je on nekakvi ljubitelji pasa koji to stvarno jesu, su svjesni toga da i mi smo pola te strane lajne koje treba odraditi ono što treba da bi suživot čovjeka i psa bio u urbanoj sredini pogotovo dobar za apsolutno sve. Jer mi moramo poštovati i ljude koji ne vole pse, jer to je jedna zajednica u kojoj svi zajedno živimo. Možda se neko dijete boji psa, neki čovjek se boji psa. Mi moramo poštovati i taj dio. I ako ćemo biti ok vlasnici, držati svog peseka pod kontrolom, ne inkomodirati druge ljude, ja vjerujem da ćemo svi biti puno više podržani u zajednicama u kojima živimo. Organizacija je dobila potporu predsjednika Republike Hrvatske, grada Svete Nedelje i velikog broja prvenstveno lokalnih sponzora. Mi smo kao grad uvijek bili jako otvoreni prema svim konferencijama, prema bilo kojim događanjima. Ovo baš samo jezero i ova pozicija tu u Rakitju je uvijek bila zgodna što za sportaše, što za rekreativce, a što naravno i za ljubitelje u biti čovjekog najboljeg prijatelja, za ljubitelje pasa. E sad, ono što je najbolje, ja nisam očekivao da će baš to toliko sazrti, da će biti na ovako jednoj ozbiljnoj razini, ali mi je drago da se praktički nekoliko godina to uspjelo, evo, dignuti na jednu ozbiljnu razinu. Dobri su predavači, predavači su iz inozemstva, primjerice došli su iz susjedne Srbije, tako da na koncu konca mislim da će biti jako zanimljivo svima koji su danas došli. Jako sam zadovoljan, ja sam drugu godinu za redom na ovoj konferenciji. Mislim da sam ove godine i u ime grada, ali i u svoje osobno ime, jer želim nešto više naučiti. Prošle godine, da vam budem iskren, sam došao onako pro forme, mislio sam da ću odraditi onaj protokolarni dio u pola sata i otići, a na kraju sam se držao dva sata, jer su bili izrazito zanimljiva predavanja. Ove godine također odlični predavači, puno govora o odnosu između kućnih ljubimaca i vlasnika, dosta i o samim vlasnicima, tako da jako zanimljiv koncept konferencije i preporučio bi svima koji imaju kućne ljubimce da dođe na ovakve konferencije, stvarno se može puno toga i naučiti. Organizatori su u prvom redu htjeli da se ljudi ugodno osjećaju tijekom oba dana. Mislim da ako čovjek nije sretan sam po sebi, teško će imati sretnog psa. Upravo zato smo mi i doveli ovdje psihologica, jer znači mi moramo raditi na svojem ponašanju da bi, pa reći ću ovu frazu, znači da bi živim bićima oko nas bilo dobro. Bilo da se tu radi o drugim ljudima, bilo o drugim životinjama, ako ti sam sa sobom nisi dobro, teško ćeš biti prema drugima dobar.
kao vlasnik kućnog ljubimca stvarno treba gledati to u smjeru da imate nekakvi normalni odnos sa kućnim ljubimcem. Naravno, mora se znati gdje je mjesto kućnog ljubimca, gdje je mjesto ostalim članovima u obitelji, ali sve se to da naučiti iz pravilnog odabira kućnog ljubimca prije svega. Evo, baš na ovoj konferenciji naučio sigurno neke stvari o tome kako birati kućnog ljubimca po karakteru, po tome koliko se mu vremena spremni posvetiti. Nemaju svi kućni ljubimci, odnosno psi, jednak energetski kapacitet i ne iziskuju jednaku količinu pažnje. Oni naravno, to je recipročna veza, oni vam i vraćaju, sigurno ponekad kad ste usamljeni ili kad vam treba neka antistres terapija, nema boljeg prijatelja psa, pa onda kad odete s njim u šetnju, sigurno se i vi puno, puno bolje osjećate. Bila je ovo jedinstvena konferencija u Hrvatskoj posvećena odgovornom i aktivnom vlasništvu. Posjetitelji pritom nisu zaboravili povesti svoje pse, jer što je konferencija o psima bez pasa?